Jer strah je začaranost. Ti kad si pod strahom, ti si začaran. Hoću da vam to dokažem. Ilija je bježao od neprijatelja kojeg je pobjedio. Ko bježi od neprijatelja kojeg je pobjedio? Samo začarana osoba. Ti moraš biti začaran. Je li to normalno? Je li normalno da ti danas bježiš od nekoga koga si jučer pobjedio? To apsolutno nema nikakvog smisla. Znači da si začaran. Ti bježiš, ne znaš ni uopće ni zašto bježiš, od straha. Vidite, strah zarazi naš duh i mi bježimo na kraju dana kad se zaustavimo, šta smo? Mega depresivni. Mega depresivni. Jer što dalje bježiš, to je depresija veća. Što dulje trčiš, to je obeshrabrenost veća. Na kraju dana. Bježi, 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 ništa ti ne osjetiš, jer ti bježiš, bježi. Na kraju dana kad se zaustaviš, mega depresija. Gdje bježiš? Gdje bježiš?